Dobar dan, lijepi pozdrav. Pozdravlja vas Manitya Guru Svatika Ananda. Danas bih počela sa jednom pričom. Naime, bio je jedan putnik koji je putovao šumom i nakon nekog vremena, putujući tako satima, umorio se i onda je želio da legne ispod jednog stabla koji je bio u hladovini. Nudio je veliku i lijepu hladovinu. Pa legao je on tako ispod tog stabla i počeo se odmarati. To stablo je bilo izuzetno stablo, međutim on to nije znao. I kako je tako se, nakon što je prošao prvi umor, pomislio kako bi bilo lijepo kada bih sada imao neku hranu pa da se fino dobro najedem. I samo što je to pomislio, stvorila se hrana i on se lijepo nagostio, najeo se i legao pod tim stablom. Međutim, kako je to bilo žuljavo ispod njegovih leđa, on je pomislio kako bi bilo fino kad bih sada imao jedan ležaj na kojem bih se mogao ispružiti i zaspati. I čim je to pomislio, odmah se to i ostvarilo. Stvorio se ležaj i on je na njega legao. Međutim, nešto ga je zakopkalo i on je primijetio, kaže, za Boga, pa sve što sam do sada pomislio, istom se ostvarilo. Što bi bilo kada bih pomislio na tigra koji bi došao da me pojede? I došao je tigar i pojeo ga. Ovako jedna mala simpatična, bezazlena priča na koju se možemo nasmijati. Međutim, to nije samo priča, nije obična priča. Taj čovjek ispod tog stabla ste vi, to si ti i to sam ja. To stablo je stablo ispunjenja želja. A to stablo je univerzum u kojem mi živimo, ispod kojeg mi živimo, koji jedva čeka da mi zaželimo šta god. Šta god mi zaželimo, kosmos jednostavno da svoj blagoslov i kaže so be it, neka tako bude. Što bi rekao naš Swamiji Paramahamsa Sri Nityananda na sanskritu tathastu. Znači, što god mi pomislimo, nama se to i ostvari. Sad je kvaka u tome što mi ne znamo, nismo svjesni, u najvećoj mjeri nismo svjesni da to mi proizvodimo. Ponekad jako to primijetimo, onda nešto smo zaželjeli pa se nam se to i ostvarilo. Međutim, ima stvari koje smo zaželjeli pa se eto i nisu ostvarile. Međutim, onda ima stvari koje mi u životu imamo, ali ih nismo niti željeli. I jednostavno ne znamo kako se to desilo da je naš život takav kakav jeste. Ne shvaćamo da smo mi upravo sa načinom na kojim razmišljamo, sa svim našim znanjima, sa svim našim neznanjima, sa svim našim slučajnostima, mi kreiramo naš svoj život. Jer kosmos, odnosno život u kojem živimo, jednostavno sve što mi zaželimo, ono i ostvari. Problem je u tome što neke stvari želimo, ali onda nismo uvjereni da je to moguće, nismo uvjereni da to mi možemo, nismo uvjereni da je to za nas. I naša uvjerenja stvaraju naš rezultat, ostvaruju ono što mi stavimo u kosmos. Kada bismo mi naše želje sve imali na nivou uvjerenja, kada bismo bili uvjereni u sve ono što želimo, bez zadrške, bez sumnje, bez ikakvog da ali. Jer upravo taj da ali je ono što dolazi nakon želje, nakon pomisli o želji. To je ono drugo što je u nama duboko unutra i čim mi pomislimo želju, ukoliko je ta sumnja unutar nas velika, ona se pojavi. Tako da mi u toj zbirci želja imamo većim dijelom i ove sumnje. A te sumnje su upravo ono što se ostvaruje. Znači, ako mi kažemo joj, ja bih tako voljela biti zdrava, ali moja strina ima, visoki krvni pritisak.
Naravno da mi imamo najbolje predispozicije i najbolje moguće uvjete da i dobijemo sve ono što naša tetka ima, što naša strina ima, sve ono što je u našim genima. Ništa od navedenog nije točno. Niti ičega ima u genima da bismo to morali prihvatiti. Sve ima samo u našem načinu na koji mi razmišljamo, percipiramo stvari. Čim se prije oslobodimo načina na koji razmišljamo, koji nas vodi upravo tu gdje se nalazimo sada, ukoliko želimo se izdići odatle, mi jednostavno moramo početi biti svjesni. Stoga imamo ovdje jednu nauku koju nam donosi Paramahamsa Nityananda, koju nam donosi avatar, rijetko živući avatar koji se nalazi u vremenu kada se i mi nalazimo. On nam nudi mogućnost da istražimo dublje dijelove sebe, da uopće istražimo sebe. Da li mi išli dublje ili ne dublje, mi sebe ne poznajemo. Mi ne znamo ni tko smo, ne znamo ni kakvi smo, ni što možemo. To možemo saznati imajući prosvjetljenog majstora za gurua. Imati za gurua avatara kao što je Paramahamsa Nityananda. On inicijacijama budi svo to znanje koje se nalazi unutar nas. Znači mi ne dobivamo ništa izvana. Nas se samo prisjeća. Sa inicijacijama Swamiji unosi ogromnu količinu energije kojom se bude sve uspavane sposobnosti i mogućnosti u nama. To je kao da imate sjeme koje stoji u pustoj zemlji koja se niti zalijeva, niti ima korisnih sastojaka. Znači čim mi tu zemlju obnovimo, čim je zalijemo, čim tu zemlju i to sjeme zalijemo vodom znanja, ono počinje klijati u nama, počinje se razvijati. Mi se počinjemo razvijati. Evo, znanost, kako to krenuti u to, kako početi spoznavati tko smo mi, kako početi ostvarivati i manifestirati ono što doista želimo, kako podići svoja uvjerenja, kako ih podići na nivo naših želja i na nivo naših sposobnosti. Sve možemo saznati i naučiti u poludnevnoj radionici koja se naziva Kalpataru. Upravo je Kalpataru to drvo ostvarenja želja. Ispod njega možete se naći ove subote od 10 sati ujutro do nekih 6 sati poslijepodne. Dođite i prisustvujte i počnite manifestirati ono što doista želite. Međutim, to nije sve. Ova radionica nudi odnosno dio ove radionice je i čitanje zapisa iz akaše, gdje možete postaviti bilo koje pitanje u vezi bilo čega, bilo sebe, bilo čega, bilo koje pitanje pod kapom nebeskom, gdje ćete u nedjelju popodne dobiti čitan odgovor koji će se čitati direktno iz akaše od iniciranih učenika, djece svetaca koje je Swamiji Paramahamsa Nityananda inicirao u te moći. Rezultate, odnosno linkove ću staviti dolje tako da se možete prijaviti, možete postavljati pitanja, doći do radionice. Ove nedjelje je još radionica, od sljedećeg tjedna biti će radionica u srijedu u isto vrijeme. Za sada toliko. Hvala na pažnji i do sljedećeg videa. Nityanandam.